Prvo sretno uplatno mjesto u prvom vanrednom kolu TV Binga izvučeno je u Bugojnu, a nagradni fond iznosio je 8.000 konvertibilnih maraka. Radi se o kiosku i novine, partneru Lutrije Bosne i Hercegovine, u ulici Sultan Ahmedova BB. Sreću ovom mjestu donijela je Mersada Geko, koja je osvojila glavni dobitak od 1000 konvertibilnih maraka. Na ovom mjestu često kupuje svoje bingo listiće, a ovaj put uz redovni kuple i žuti listić, i to zbog 8. marta. I slučajno sam, eto, hajde reko daj mi i za 8. mart i redovno za petak. I eto, potrefilo se. SMS gospođe Geko donio je lijep dobitak vlasnicima 10 žuti bingo listića, koji će između sebe podijeliti 7.000 konvertibilnih maraka. Odnosno, za svaki žuti bingo listić kupljen u protekloj sedmici na ovom mjestu, dobit će po 700 konvertibilnih maraka. Drago mi rad ovih mojih sugrađana koji su na tom prodajnom mjestu isto kupili listiće i što će dobiti to. Današnje vrijeme, situacija kakva je, svaka marka je svakom neophodna. Gospođa Geko nam je rekla da je ovo najveći dobitak do sada u TV Bingu. Na naše pitanje kako planira potrošiti nagradu, raspoloženje gospođe Geko se naglo promijenilo. Šta da ti kažem, sad ću zaplakat. Najrađe bi poslala za Tursku. A što ne znači da neću sad i od ovog iznosa uplatiti, jer dobro se dobri vraća. Sretno uplatno mjesto u ovom serijalu nastavlja se dalje. Nagradni fond u drugom izvlačenju iznosit će 11.000 konvertibilnih maraka. Sreća putuje od grada do grada, zato listić kupi već sada. Donesi sreću drugom i sebi, kad već možeš, zašto ne bi?